Sveti Ivan Krstitelj u Podmilačju, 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 Podmilačju. Tisuće vjernika svake se godine okupi u Podmilačju nadomak jajca u svetištu Svetog Ive Krstitelja. Drevna gotička crkva potječe iz 15. stoljeća. Od izgradnje do danas crkva Svetog Ive bila je uvijek zborište zajedništva ne samo bosanskih katolika, nego i pravoslavaca i muslimana. Crkva u Podmilačju preživjela je veliko osmanlijsko osvajanje 1463. godine, ali i pad jajca 1528. godine. Tijekom Bečkog rata koji je trajao 1683. do 1699. kada su ostali nerazrušeni franjevački samostani u Kraljevoj Sutjesci, Fojnici i Kreševu, pošteđeno i svetište Svetog Ive u Podmilačju. Nažalost, u ožujku 1993. godine srpska vojska do temelja je razorila svetište Svetog Ive u Podmilačju. To se dogodilo 1. ožujka u 6 sati navečer. Mještani svjedoče da se začula snažna eksplozija prilikom koje je srušena velika crkva Svetog Ive, a u njezinu sklopu i ona stara iz srednjeg vijeka. Sve što je tada spašeno bio je čudotvorni kip Svetoga Ivana Krstitelja. Svetkovina Svetog Ive, slavljena u progonstvu. Svetkovina Svetog Ive slavljena je u progonstvu 1993. godine u Cerniku kod Nove Gradiške, 1994. godine u Podhumu kod Livna, Zagrebu i Trogiru, a 1995. godine u Novoj Biloj. Ponovna izgradnja zavjetne crkve Svetog Ivana. Nakon proteklog rata prvo je srušenu crkvu zamijenio donirani šator, a potom je izgrađena drvena baraka za molitveni prostor ispod ceste i brvnara za stambeni prostor iznad ceste. Povratkom sve većeg broja župljana počinje izgradnja zavjetne crkvice Svetog Ive u onom obliku kakva je bila u vrijeme njezine izgradnje prije više stotina godina, čime je službeno počela obnova svetišta u Podmilačju. Izgradnja nove velike crkve u Podmilačju. Nakon što je dobivena suglasnost vrh bosanskog ordinarijata, počinje se sa izgradnjom nove velike crkve u Podmilačju. S iskopima se započelo u ožujku 2004. godine. Iako izgradnja nove crkve još nije završena, ona se gradi tako da je locirana u stijeni na sjevernoj strani doline i zajedno sa starom crkvicom čini široki svečani portal kroz koji se ulazi u dolinu Svetog Ivana. Najposjećenije čudotvorno svetište. Neki očevidac piše 1896. godine da je hodočasnika u Podmilačju bilo 7000 do 8000. 10 godina poslije dopisnik je izvijestio kako se na blagdan Svetog Ive zgrne u Podmilačje 8000 do 10000 ljudi, osim iz Bosne i Hercegovine, također iz Hrvatske, Slavonije, Srbije i same Turske, te dodaje da je na svim željezničkim postajama bila tolika navala svijeta da su i teretne vagone morali prikopčavati i puniti hodočasnicima, svakakvih se može vidjeti ljudi i nošnja. Nadalje tvrdi, jedan mi željeznički činovnik kaže da je jutros razgovarao s nekim Turčinom koji je čak iz Carigrada amo došao i to bosonog, iz poštovanja prema Svetom Ivi.
Od 1959. do 1973. godine zabilježena su u kronici Podmilačke župe 42 slučaja ozdravljenja. Porast broja hodočasnika. Godine 1959. došli su brojni hodočasnici iz svih krajeva. 1960. bilo ih je 14.000 do 15.000. Godine 1968. već oko 50.000. Tijekom sljedećih 10 godina broj hodočasnika kreće se od 50.000 do 60.000. Godine 1974. evidentirano je oko 100.000 hodočasnika. Čudotvorna i ljekovita voda Svetog Ive. U svetište u Podmilačju vežu se različiti oblici pučke pobožnosti, ali i hodočasnička praksa izrasla iz naroda. Toj praksi pripada i umivanje na vrelu mrtvalj, koje se u narodu zove izvor Svetog Ive, a koje se smatra ljekovitim i čudotvornim. Danas sve više hodočasnici, a i domaći uzimaju vodu kao blagoslovljenu i nose u bocama svojim obiteljima i bolesnicima.